Naš gost u Briselu je Davor Božinović, bivši hrvatski ambasador u Beogradu i NATO-u. Gospodine Božinoviću, čuju se oprečne tvrdnje u vezi sa tim da će garant sporazuma Beograda i Prištine biti NATO. To, na primjer, tvrdi je srpski premijer Ivica Dačić, međutim, njegov kosovski kolega Hašim Tači to negira. Kakva će zapravo biti uloga NATO-a u predstojećem periodu? Dobro večer. U tom smislu uvijek najbolje citirati izvor iz NATO-a, u ovom slučaju glavnog tajnika Rasmussena, koji je potvrdio da će NATO se angažirati u implementaciji ovoga dogovora između Beograda i Prištine, ali neće osnivati neku novu misiju. Dakle, u okviru postojećeg mandata NATO u ovom trenutku na Kosovu ima 5600 vojnika, i u okviru ovog postojećeg mandata će, kao što je Rasmussen kazao, dati sve od sebe da osigura sa svoje strane provedbu ovog sporazuma. Upravo ste spomenuli sprovođenje sporazuma. Mnogi smatraju da će to biti najveći izazov. Kako će to zapravo teći na terenu? A vidite, uspostavit će se vijeće za implementaciju. Dakle, mislim da je svima jasno da je ovo prvi korak. Sad slijedi provedba onoga što je dogovoreno do onih najkonkretnijih detalja. Mislim da će to još uvijek uključivati i najvišu političku razinu. Baronesa Ashton je sa strane Europske komisije izrazila svoju spremnost da i sada i u buduće bude pri ruci kad se radi i o implementaciji sporazuma. Dakle, s jedne strane imamo Europsku komisiju u liku i dijelu gospođe Ashton i imamo NATO, a ispred njega je to kazao glavni tajnik NATO-a, koji jedni i drugi su spremni sudjelovati u implementaciji. Dakle, politička razina, i to najviša politička razina, će sigurno biti ta koja će, kao što je dovela do ovog sporazuma, biti aktivno inkorporirana, odnosno uključena u daljnje dogovore o provedbi samoga sporazuma, jer potpuno je jasno, to je već i istaknuto, Europska komisija jeste dala preporuku Europskom vijeću da Srbija dobije datum za početak pregovora, međutim to će ovisiti u konačnici ocjeni kako se napreduje sa implementacijom sporazuma. Koliko je, gospodine Božinoviću, generalno ovaj sporazum važan za ostatak regiona? Nedavno ste napisali da bi Bosna i Hercegovina mogla biti sljedeća tačka interesovanja Brisela. Pa ja mislim da je on više struko važan. Naime, iako je Europska unija u svojevrsnoj krizi, prije svega financijskoj, i na neki način se promišlja o novom modelu funkcioniranja same unije, ovo je njezin veliki uspjeh, uspjeh zajedničke europske vanjske i sigurnosne politike, koja je pokazala da unatoč svim tim problemima su države koje se žele priključiti Europskoj uniji još uvijek spremne na teške kompromise da bi ostvarile taj svoj cilj. Dakle, Europskoj uniji je ovaj sporazum važan i zbog sebe, naravno i zbog stabilnosti njezinog jugoistočnog dvorišta. Što se tiče regije, dakako da je važno zbog toga što Srbija je naravno važna država u regiji i u ovom trenutku ona se na neki način počinje rješavati jednog teškog pitanja, što će omogućiti da se sve i više fokusira na pregovore, jer pregovori su oni koji su zapravo najteži, koji će jednog dana dovesti do članstva. Ja vidim i ovaj sastanak, ako mi dopustite, danas u Beogradu i izjave koje su uslijedile nakon tog sastanka, pogotovo izjave i predsjednika Nikolića, kao korak u tom smjeru. Da li u tom smislu onda ne treba očekivati neke bezbednosne potrese u regionu, posebno u Beogradu i na severu Kosova? Znamo koliko je problema na severu Kosova i kakav je stav Srba sa severa Kosova po pitanju sprovođenja, odnosno prihvatanja tog sporazuma. Vidite, ja naravno nemam nekakvu magičnu kuglu, ali mislim da je svima jasno da alternative zapravo nema. Koja je alternativa? Da Srbija ostane izolirana? Da li i Srbima sa sjevera Kosova odgovara Srbija koja je izolirana i koja im za svo ovo razdoblje u kojem je na neki način bila u čekaonici da krene sa europskim integracijama, da li im je mogla pomoći? Znate, uvijek
oni, i to nije primjenjivo samo na jedno područje u ovoj regiji, uvijek oni koji imaju nekakve skrivene interese, nekakve interese materijalne ili ne znam nija kakve, njima odgovaraju neredi. Cijeloj regiji treba red, treba jedna jasna perspektiva i mislim da je Srbija sada, kad govorimo o Srbiji, mislim na vladu, opozicija je tu i onako od ranije nesporna, barem ova koju predvodi Demokratska stranka i Liberalno-demokratska partija, i mislim da će to ipak ići u jednom dobrom smjeru. Gospodine Božinoviću, puno vam hvala na vremenu izdvojenom za Al Jazeeru. Bio je ovo Davor Božinović, bivši hrvatski ambasador u Beogradu i NATO-u. Hvala vam.